I pozdrav youtuberi, dobrodošli u novu epizodu Egi Drifta. U današnjem videu idemo raditi struju, odnosno nastaviti raditi jer smo prije 2-3 videa, mislim, već krenuli s njom, pinali smo ECU, međutim ona druga strana gdje ide senzorika nije ništa spojeno, zato što nisam znao položaj svih senzora, a sad kad je motor ubačen na svoje mjesto, lijepo možemo staviti svu senzoriku i dovlačiti žice, dakle iznutra od ECU-a do sve senzorike. Ovdje sam uzeo switchove koje ću koristiti za paljenje, gašenje pojedinih potrošača. Imaju ovdje i ledicu na sebi, uglavnom ne izgledaju loše. Sviđaju mi se ove jer imaju ove poklopce kao da si u avionu. Ovdje nam je isprintan i 3D model, već imam jedan isprintan i ja sam to montirao, sad ću vam pokazati. Čisto sam napravio test, međutim vidite da test nije uspješno zadovoljen. U biti, ne znam koliko vidite, uglavnom izvitoperila se plastika na max. Gledajte kako izgleda. Ovaj 3D model je printan od PLA plastike i nisam znao kako će se ponašati, trebalo bi držati do nekih 60 stupnjeva, ali očito se raspusti prije tih 60 stupnjeva, ta plastika omekša, pa mi je kolega isprintao od ABS plastike koja bi trebala trpiti do 100 stupnjeva navodno, ili tako nešto. Ako ima neki 3D printeraš neka slobodno napiše specifikacije PLA i ABS plastike, ali evo, mislim da bi ovo trebalo držati. Malo mu je bilo problem isprintat, pa je u više dijelova to printo, ali nekako ćemo to sastaviti. Ovdje imamo ove utisne matice koje ćemo utopiti ovdje u plastiku, tako da mogu sve ušarafiti sa šarafima i da mogu rastavljati kada bude bilo potrebno. Uglavnom, ovo je prednja strana, pokazat ću vam sad 3D model kako bi to trebalo izgledati. Ovdje ćemo imati taster za alnasovanje, ovdje će biti crveni switch, on će nam biti glavni i onda ćemo ostale switcheve postavljati u ove rupe. Mislim da mi neće trebati svih 6, ali napravio sam 6 čisto da ako nekad u budućnosti budem trebao za nešto, da uvijek imam slobodni switch kojeg mogu iskoristiti. By the way, snimam sa novom kamericom, ne znam kako će vam biti vidi, ali nadam se da će biti ok kvalitete. Mislim, na blizu ne može dobro snimiti, nema fokus. Ali ovako neke širokokutne stvari snima jako dobro, ali evo testno će biti, probat ću malo stavljati na glavu pa da vam snimim POV vidije, pa ćete mi reći u komentare kako vam se sviđa novi format snimanja. I da, by the way, zaboravio sam reći, ja sam ovo izvadio offline, ove svjećice, pazite ovo Rigigi svjećice, BMW Bosch, znači 26-7 godina stare svjećice, još uvijek su na autu, Rigigi. Ne možeš vjerovati, znači danas nijedna mislim da neće toliko dugo izdržati. I ako neko slučajno zna neku preporuku za svjećice, za turbo aplikaciju, nek mi slobodno napiše u komentar jer nisam siguran koje da točno uzmem. Pretpostavljam da bi trebali ići neke sa većim toplinskim razredom, ali evo neka neko sa iskustvom napiše šta misli koje da najbolje stavim, da nisu neka preskupa opcija da opet rade funkciju. Ništa, idemo sad sastaviti ove plastike sve, utopiti ove matice, tako da to priredimo i da možemo spajati switcheve unutra i sve dalje kako ide. Aha, nisam pokazao, ovo će mi biti taster za alnasovanje, ne znam da koliko je ampera, zaboravio sam sad, ali mislim da će biti dovoljno, da ne moram ići preko releja nego direkt na pobudu od alnasera. Da, zaboravio sam spomenuti da sam promijenio malo šemu. Dakle, ovo trebamo spojiti, to je recimo ovaj upravljački dio, odnosno visoka struja. Nisam nacrtao još ovdje ECU i senzoriku, ovo je samo dio struje. Dakle, imamo s akumulatora, dovodimo glavno napajanje na sabirnicu ovu i sa sabirnice idemo na relé. Ovo imat ćemo 5 ili 6 relea, nisam sad siguran koliko ću koristiti. Za sad sam 5 sigurnih nacrtao, ali imam i 6 koji ću po potrebi iskoristiti. Dakle, na 30 dovodimo njihovo napajanje. Nisam crtao osigurače, ovdje ide glavni osigurač, također idu sklopke koje će biti glavne za isključivanje kompletno napajanja. Ovdje imamo glavni switch, dakle na njega dovodimo napajanje, on će paliti ovaj ovdje relay. Kad uključimo ovaj switch, on će upaliti ovaj relay. Taj relay će nam propustiti napajanje, odnosno ova će se sklopka prebaciti, propustit će nam napajanje na 87 i svi ovi switchevi ostali dobivaju napajanje, tako da s njima možemo paliti, recimo s ovim, ako pratimo, on pali ovaj zadnji relay, a zadnji relay nam nije spojen trenutno nigdje. Ovaj switch će nam paliti ovaj ovdje relay, a taj relay će propuštati napajanje na pumpu goriva. Onda imamo sljedeći switch, on pali ovaj relay, dakle propuštat će na ventilator i imamo zadnji koji će paliti ovaj drugi relay i on će onda propuštati napajanje na bobine i na injektore. Vjerojatno neću taj redoslijed koristiti, ali čisto da dobijete ideju kako će izgledati sve, odnosno kako će biti spojeno. Za ove male matice sam priredio ovdje brainer
našarafimo je na šaraf, zagrijemo je i onda je utopimo ovdje u ovaj 3D model. I evo ga, matica smo utopili, ovdje i ovdje, možemo montirati prekidače. Evo kako nam to sad izgleda. Meni se sviđa. Nice. Sad možemo žice pospajati, rekli smo dakle ovo će nam biti glavni. Dakle imamo jedan dovod i s njega ide odvod na ovaj glavni relej. I onda sad tog glavnog releja idemo jedan dovod na sve ove ovdje svičeve i sa njih imamo svaki zasebno odvod na pojedini od releja. Tako, crveno-crna dovod. Samo isproba da vidim je li ovo dovoljna duljina žice, tako da možemo odsjeći sve na istu dimenziju. Jeste, i više nego dovoljno. Sad, pošto nemam baš dovoljno žica u boji, koristit ćemo istu boju za dovod i za odvod. To tak ne bi trebalo raditi, ali šta je tu je? Debljižna žica je također overkill, ali koristim ono što imam. I sad ćemo na ovaj ovdje dovesti glavni dovod sa releja, ovog ovdje. I samo ćemo napraviti jumpove na sve ostale. Iskoristit ću ovu žutu žicu za jumpere. Malo termobužira. Eto ga, i da vidiš. Sad ćemo se zabilježiti svaku žicu da znamo koja nam je odlaz sa pojedinog svića i koja je odlaz sa ovog glavnog svića. Zaboravio sam da još trebam dovesti napajanje na ovaj taster za Alnaser. Dakle njega ćemo isto sa ovog glavnog svića ukrast, spojiti ovdje i kad se pritisne da spoji na Alnaser 12 V. A prvo ćemo označiti sve žice. Jedinica. Ovaj zadnji switch mi za sad visi u zraku, ali kažem, ako budem trebao za nešto, spojit ću ga.
I evo ga, sve žice su spojene. Kažem, zadnji switch ostaje prazan za sad. Stavit ćemo ovdje vezicu da mi se ne mogu izvlačiti žice. Još sam planirao ovo sve staviti u bužir. Evo, nisam provukao. Ono je onako pleteni bužir. Međutim, ne mogu ga nigdje naći. Ne znam gdje sam ga uspio izgubiti. Uzeo sam nekih 30 metara po 3 koluta. Tako da mogu sve staviti u bužira, ali evo, stvarno nemam pojma gdje je, pa neću sad se s tim zezati, to ću nekad kasnije. Sad ćemo malo prebaciti kod Egija na glavu, da vidite vazdešanen, jer mi je ovako lakše. U biti sad trebamo to sve spojiti na ove releje. Dakle, rekli smo ovo je glavni relej. Evo ga ovdje. Dakle, na ovu bijelu moramo dovesti napajanje kad upalimo ovaj crveni switch. Ali, prvo ćemo to montirati ovako negdje ovdje. A evo ga, uspio sam naći. Lele. Uglavnom, to. Ovo nam je predebel. Ovo bi moglo biti dobar. Mada, topit ću. Ništa, je prvo ćemo to napraviti. Dobro, iako vidjet ćemo sada da će izdržati na suncu, ali nadam se da hoće. Kako vam se sviđa? Meni je to tvornica. Sad idemo relay box nastaviti. Dakle, plus ide na plus. To nam je onaj glavno napajanje. To ćemo kasnije spojiti. I tu ćemo staviti termobužir. Ovo će nam biti komanda za glavni relej. Sljedeće možemo spajati, ovako ćemo releje, dakle glavni, prvi, drugi, treći, četvrti, peti. Prvi će nam biti za pumpu goriva, onda ćemo pumpu vode, onda ćemo ventilator i bobine i injektori. Tako ćemo isto i switchevi. Dakle, glavni switch, pumpa goriva, pumpa vode, ventilator, injektor i bobine. Ovo je komanda za prvi relej. Moramo skloniti. Tražimo jedinicu, evo je ovdje. Vraćamo je nazad. Vraćamo i relej. Pumpa vode. Trojka, evo je ovdje. Četvorka.
i petarda. Vraćamo četvorku. Sad se možemo baciti na ECU. Prvo što moram promijeniti je ove CamSync i Primary Trigger. Obične su žice, a preporuka je da se ide sa shielded wireom, odnosno sa žicom koja ima ovaj omotač koji zapravo štiti od smetnji, jer je to najosjetljiviji senzor. Mislim, jedni od najosjetljivijih senzora, također i NOx senzor bi trebao ići u njih, ali ne znam koliko ima, mislim da je u 5 metara. Pa ću vidjeti koliko ću moći iskoristiti. Uglavnom imate dvije žice, ground i signal, tako da idemo njih izvaditi i staviti nove žice. Prvo skidamo ovu žutu zaštitu. I sad tražimo primary trigger, to je osmica, dakle 13, 12, 11, 10, 9, 8. 13, 12, 11, 10, 9, 8, evo ga ovdje. Čak vam možete za provjeru, piše vam na žici pa trigger, dakle nju moramo maknuti i zamijeniti sa shielded wireom. Sad specijalan nalaz za vađenje. Ova mi je obična ona šnala za kosu. Postoji alat, ali trenutno ga nemam pa ćemo se poslužiti s ovim. Tako, idemo otprilike izmjeriti koliko nam treba do senzora. Ovdje nam je primary trigger. Čak bi mogao sve žice provlačiti ovdje. Dakle, od primary triggera ECU će nam negdje ovdje stajati. Tako negdje. Dakle, ovo bi trebalo biti dovoljno. Ovaj omotač ćemo spojiti direkt na masu, ali ne na sensor ground nego na ECU ground. Dakle, ovo nam je sensor ground crna, bijela će nam biti signal i ovo će nam biti zaštita, odnosno skupljat će sve smetnje i direkt na šasiju slat. Vraćamo ga nazad. Idemo premjeriti sad za ostala dva senzora. Ovdje nam je jedan i ovdje nam je jedan. Dakle, senzor položaja bregastih. Ispušna strana. Senzor usne će nam biti jedinica, dakle na 21, ovo je 26, 26, 25, 24, 23, 22, 21, ovo je ovdje. Idemo i zapisati odmah. Vadimo CamSync 2, on je na sedmici, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Idemo još zamijeniti i žice za NOx senzor, ipak imam dovoljno žice. Sad to možemo baciti lagano u autić, da fino skratimo sve ostale žice do senzora. NOC 1, NOC 2 do ovdje. Cam 1 ovdje. Trigger nam je ovdje. Drugi cam je ovdje. Jedan coil. Drugi coil, output 5 V, to će nam trebati za TPS senzor. Morat ću donijeti usisnu granu pa da imam otprilike gdje će biti. Engine ground, to bi mogli ovdje gdje budu i coili, odnosno bobine. Wideband senzor će biti negdje ovdje. Opet wideband senzor. Senzor ground 1 trebamo za
TPS. Drugi senzor ground ćemo imati direkt u kabini, pa ćemo spojiti sve na sabirnicu. Power ground ćemo negdje na šasiju ovdje, ili možda ovdje. 1,5 V output će ići ovdje na senzor pritiska ulja. Ovo nam je napajanje, ono ide direkt unutra. Opet lambda. Još 1,5 V, mislim da nam neće trebati. Stavit ću ga ovdje kod mase. CLT, coolant temperature senzor, ćemo ovdje. IAT senzor će ići ovdje negdje. I senzor ground ćemo vidjeti, to će nam trebati, ali za sad je to. Idemo još spojiti EGT senzor, dvije žice, ovo je senzor ground, bijela i zelena je signal. I on nam ide ili u dvojku ili u 15, stavit ćemo ga u dvojku. Tako. Moramo još doći do lambda sonde 12 V, ali ne iz ISU-a nego direkt sa baterije, odnosno kad damo kontakt. Možemo se prebaciti na drugi konektor. Sad možemo skratiti sve žice, zašto? Zato što ih moramo stavljati u bužir, ali ne smijemo stavljati ove konektore na kraj, ali tako i senzore, jer nećemo moći prevući bužir, tako da ćemo ih sad odsjeći otprilike. Recimo za injektore, najdalji injektor nam je ovdje, tako da ćemo sve capiti tu i onda ćemo skraćivati kad budemo stavljali baš konektore pojedinu žicu. Isto je za sve ostale žice. Injektori riješeni. Dalje. Idemo isto napraviti sa bobinama i sa ovim engine groundom. Isto radimo sa lambda sondom. Trigger i NUC senzor su nam već recimo odrezani na dimenziju. Imamo ovdje power ground. Njega ćemo tu negdje u muldu. 5 V za senzor i senzor ground, to nam je za TPS senzor, on će biti negdje ovdje. Vamo imamo još jedan senzor ground, a senzor ground nam trebaju svi senzori, dok nam 5 V napajanja traju ova tri senzora, senzor pritiska ulja, senzor pritiska goriva i TPS senzor. Ali možemo ih brikat sve, ovo će nam recimo biti za TPS senzor. Tako, mislim da smo sad sve precikali. Sad moramo označiti račvanja, recimo ovdje će nam biti jedno račvanje. Dakle, tu će ići jedan bužir, pa se onda, ne znam, injektori bobine račvaju do ovdje. Onda opet odavde se račva wideband senzor, isto tako i na ovu stranu. Senzor temperature ulja, senzor pritiska ulja, TPS i tako dalje, tako dalje. Ovdje se recimo samo račva ground, tako da idemo što označiti. Sljedeće račvanje recimo ovdje. Ovdje još nismo maznuli bus solenoid, ali iskreno ne znam ni gdje ću ga povezati tu negdje, tako da moramo to odrezati. I moramo mu dodati ground, a ground ćemo spojiti ovdje. To jest ne na injektore, nego na bobine. Ovo će biti jedan bun žica. NUC senzori i trigger glavni će biti zaseban bun žica. Trigger radalice, jel? To smo riješili. Zaseban bun žica će biti upravljanje selenoidima, ispušne i usisne bregaste i triggeri na usisu i ispuhu. Sve ćemo ovo strpati zajedno.
Aha, i CLT, Coolant Temperature Sensor. Također treba senzor ground, tako da ćemo dovući jednu žicu. Tako, tu će nam se granat sad, svi ostali senzori. I to je to. Možemo stavljati ložire. I evo ga youtuberi, harnes nam je gotovo. Fino je sve razdvojeno. Još ćemo na ove neke dijelove stavljati bužiral na autu, ali evo generalno u grubo to bi trebalo biti to. Stavit ćemo ga samo od prilika da ima sve ok. Dakle, ovdje ide razdvajanje. Pa skrećemo ovdje bobine, injektori, EGT, lambda napajanje, masa, coolant temperature sensor, trigger, nokovi i ovdje ćemo imati vanosi, triggeri, IAT, TPS itd. itd. Nije loše, nije loše. Nažalost morat ćemo stati sa videom jer je 6 navečer, nedjelja, a moram vam još editirati video, objaviti ga, sve ovo pospremat, tako da stavimo sa videom. Napišite mi u komentare baš kako vam se čini harnes i šta kažete na ovo snimanje sa glave. Da li vam se sviđa, da li da nastavim tako ili da se vratimo na onaj stari princip, statična kamera i deri peri. Uglavnom evo, ima dosta posla oko te struje, nije ništa teško, ali zahtjeva dosta vremena, tako da ne možeš baš napraviti sve u jednom danu. Još moram snimat, prebaciti kameru ovo ali dobro. Izgotovit ćemo u sljedećem videu. Bacite jedan like i subscribe se na kanal, nemojte da vam bude teško i vidimo se u sljedećem vikendu.